Iz dnevnika svete Faustine. Nakon svete pričesti vidjela sam Gospodina Isusa koji mi reče: Danas uđi u duh moga uboštva i čini sve tako da ti ni najsiromašniji ne bi mogli pozavidjeti. Ne sviđaju mi se veličanstvene i raskošno uređene zgrade, nego čista i ponizna srca. Kada sam ostala sama, počela sam razmatrati o duhu siromaštva. Jasno vidim da Isus nije imao ništa, iako je gospodar svega stvorenoga. Od tuđih jasli kroz život prolazi čineći svima dobro, a sam nema gdje bi glavu sklonio. Na križu njegovo siromaštvo doseže svoj vrhunac, jer na sebi nema čak ni odjeće. O Isuse, po svečanom zavjetu siromaštva želim postati slična tebi. Siromaštvo će biti moja mati. Kao što ništa ne treba posjedovati i ničime materijalnim raspolagati izvana, tako ni unutrini ne treba za ničim težiti. O, kako je veliko tvoje siromaštvo u presvetom sakramentu! Je li ikada ijedna duša bila tako napuštena kao ti, Isuse, na križu? Čistoća. Ovaj se zavjet razumije sam po sebi. Zabranjuje sve što je sadržano u 6. i 9. Božjoj zapovjedi. Podrazumijeva čin, misao, riječ, osjećaj i shvaćam da se svečani zavjeti razlikuju od jednostavnih zavjeta. Razumijem to u svojoj dubini. Kada sam o tome razmišljala, začula sam u duši ove riječi: Ti si dovijeka moja zaručnica. Tvoja čistoća mora biti veća i od anđeoske, jer ni s jednim anđelom nemam tako bliz odnos kao s tobom. I neznatan čin moje zaručnice ima beskrajnu vrijednost, jer čista duša ima neshvatljivu moć pred Bogom. Poslušnost. Došao sam vršiti volju Oca svoga. Bio sam poslušan roditeljima, poslušan krvnicima, poslušan sam svećenicima. Razumijem, o Isuse, duh poslušnosti i na čemu se temelji. Ne obuhvaća on samo izvanjsko vršenje, već se dotiče i razuma, volje i savjesti. Slušajući poglavare, poslušni smo Bogu. Nebitno je tko će mi zapovijedati u ime Božje, bio anđeo ili čovjek. Uvijek moram biti poslušna. Neću puno pisati o zavjetima, jer su oni sami po sebi jasni i konkretni. Radije ću općenito razmišljati o toj družbi. Kćeri moja, radi za ovo djelo milosrđa onoliko koliko ti poslušnost dopušta i najmanju moju želju jasno iznesi ispovjedniku. Ono što on odluči, tebi nije dopušteno od toga odstupati, nego trebaš sve vjerno izvršiti. Drugačije mi ne bi omiljela. Naša zajednička molitva. Gospodine naš i Bože naš, Tebe koji si Bog naš, Bog jedini, Bog živi, Tebe hvalimo, Tebe slavimo, Tebi se klanjamo. Molimo Te, smiluj nam se, Gospodine. Smiluj se svim našim danima kojima Te nismo slavili. Smiluj nam se kada smo zaslijepljeni od želja, bili daleko od svakog siromaštva tijela i duše. Smiluj nam se kada naša srca nisu bila čista. Smiluj nam se kada nismo bili poslušni volji Očevoj. Oslobodi naša srca od svake pohlepe i želje za materijalnim. Oslobodi naš duh od težnje za ičim. Molimo s psalmistom: čisto srce stvori mi, Bože,
i duh postojan obnovi u meni. Daj nam uvijek iznova osluškivati i vršiti volju Očevu. Molimo pod križem krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas. Zahvaljujemo ti, dobri Bože, za svaku darovanu milost. Sveta Faustino, moli za nas.